kada razmišljamo o Duhu Svetom u našem životu, onda moramo istaknuti da je taj Duh u nama. Da je Duh Sveti u našem životu započeo hod s nama od onog trenutka kada smo po krštenju postali djeca Božija, kada smo po sakramentu svete potvrde primili tu puninu milost Duha Božijega. Duh Božiji je dakle u nama. Ali pitanje je koliko mi surađujemo s Duhom Svetim. Ili bolje rečeno, koliko mi zalazimo u svoju nutrinu. Stari Sokrat, promatrajući ljude svoga vremena, jednom je rekao: u što vi to ulažete? Ulažete u svoj izgled, ulažete u svoj položaj društveni, ali koliko ulažete u svoju nutrinu? To je pitanje i za nas. Koliko ulažemo u svoju nutrinu? Ući u svoju nutrinu znači ići iznad onoga što nadilazi mene. Jer ja u svojoj nutrini susrećem i onoga koji se zove Bog, koji je također prisutan u meni. I kada otkrijemo da postoji nešto iznad nas, onda imam obvezu i dalje tražiti tu milost Božju u svome životu. Ima i onoga što mi možda ne prepoznajemo u sebi. Postoji našoj nutrini puno toga što je se nataložilo, a ono ima svoj uzrok u nečem, a posljedice su druge. U našoj nutrini postoji ono stanje koje se zove srdžba. Razmišljamo li o tom stanju? Ta nakupina negativnih emocija, energije, stvara često velike poteškoće u našem odnosu prema nama samima, ali i prema našim bližnjima. Zato večeras, dok razmišljamo u nutrini i dok nas crkva poziva da uđemo u svoju nutrinu, pokušajmo uvidjeti i tu anomaliju, duhovnu bolest koja se pojavljuje u našem životu kroz stanja srdžbe ili gnjeva. Što je to srdžba? Pokušajmo prvo odgovoriti na to pitanje. O srdžbi možemo govoriti na različite načine i različiti su joj povodi. Čak će neki kazati srdžba je i stanje bijesa. I zanimljivo, srdžba uvijek izlazi iz naše nutrine, iz našega srca. I kako se manifestira ta srdžba prema vani? Kao plamen koji je usmjeren najčešće prema drugoj osobi. Plamen koji stvara poteškoće u nama samima, jer taj plamen narušava našu komunikaciju s drugima. Kažu
da se o srdžbi može govoriti i u množini, da se može slobodno kazati da srdžba nije samo srdžba, nego da postoje srdžbe koje se manifestiraju opet na različite načine, a opet im jedno zajedničko, da one izlaze iz naše nutrine. Koji su oni elementi srdžbe? Kad smo mi srdeti, bijesni, mi se crvenimo. Naše oči nisu oči koje stvaraju mirnoću prema drugome. Mi kada smo u stanju srdžbe, napeti smo. Teško možemo tada komunicirati s drugima, pa čak i teško kažemo dišemo. Vidimo koliko je to stanje pogubeljno za naš nutarnji život. Dakle, cijelo naše tijelo, cijeli naš život, tada je u stanju gnjeva. Da mi čak i ne prepoznajemo sami sebe. No, kada se srdžba pojavi, onda se pojavi još nešto u nama, a to je dobro. Zašto je dobro? Jer vidimo da nismo na dobrom putu. Jer vidimo da nismo tada dobri ljudi. Poslije srdžbe javlja se u nama stid. Stid nas je što smo tako reagirali. Stid nas je zbog naših takvih riječi. Stid nas je jer smo povrijedili nekoga u takvom stanju. Kada govorimo o srdžbi ili gnjevu, onda najčešće promatramo upravo kroz naše međuljudske odnose. Mi tada udaljavamo ljude od sebe. Mi tada ne znamo razgovarati. Ali poslije toga stvaraju se ruševine između nas i ljudi s kojima živimo, pa čak i onih koji su nam najbliži. Jedan svećenik koji se posebno bavi problematikom braka i bračnih odnosa, na pitanje jednog novinara, koji je to problem da se ljudi tako često udaljavaju jedni od drugih, da je toliko rastave među mladim ljudima? A on kaže, jedan je veliki problem što danas ljudi ne znaju razgovarati, što u braku mladi ljudi ne razgovaraju i onda se talože negativne energije, emocije u njima, koje se pretvaraju u srdžbu. Zapravo srdžba je jedna od glavnih elemenata koja udaljava ljude, ima snagu da napukne do kraja ono zajedništvo dvoje ljudi. Braćo i sestre, mi smo pozvani večeras sebi posvijestiti tu opasnost u svome životu, o kojoj mi i ne razmišljamo. Možda i sada dok vi mene slušate ovdje, u nekome od vas postoji stanje ljutnje, bijesa, srdžbe. Možda će netko takav i otići svoje kući odavle. Ali takvo stanje za sve nas je itekako opasno. Jer u svome bližnjemu, čovjeku općenito, ja tada ne vidim bližnjega. Ja tada tu gledam nekoga drugoga. On je suparnik moj. On je možda i moj neprijatelj. Ali moramo priznati sebi da takvo stanje zapravo najviše nas uništava.
jer nemamo mira u sebi. I doista Sokrat postavlja dobro pitanje. Koliko mi ulažemo svoju nutrinu? Koliko dopuštamo da ovo duhovsko iščekivanje svetkovine duhova dogodi se u nama? Postoji li lijek za takvo stanje? Kako ga liječiti? Moramo pronaći put. Ali jedno trebamo zapamtiti. Ne smijemo živjeti u takvim stanjima. Koji je put našeg unutarnjeg izlječenja? Pa ja bih kazao i uništenja stanja srdžbe ili gnjeva u nama. Ako nas je netko povrijedio, ako smo s nekim doista doživjeli jedan životni neuspjeh, ako nas je ta osoba iznevjerila, pokušajmo oprostiti. Kaže crkva, oprost je lijek da srdžbu ili gnjev udaljimo iz svoje nutrine. Biće nam tada lakše, jer osjećat ćemo se rasterećeniji, drugačije ćemo disati. Osjećat ćemo se da smo mi ispunjeni ljudi, jer nemam u sebi nikakve grižnje, nikakvih tih negativnih emocija koje nas rastiru. Drugo, ako želimo živjeti u takvom stanju srdžbe, onda znači da mi nismo u istinskom odnosu s Bogom. Možemo mi dolaziti na misli, na pobožnosti svetom Anti, ali opet živjeti u takvom stanju. Zašto? Jer nije se dogodio ulazak iskreni u nutrinu. Ako sam i ušao u nutrinu, nisam se susreo s onim što je iznad mene. Nisam tražio onu svjetlost koju mogu pronaći. Zapravo, mi najčešće kada uđemo u svoju nutrinu, mi tražimo svoje svjetlo. Ali u nutrini kada uđemo, trebamo tražiti ono svjetlo koje se zove milost, a to je susret sa živim Bogom. Bogom koji nas čini drugčijima, koji našu nutrinu ozdravlja. Braćo i sestre, večeras smo razmišljali upravo o nutrini i pokušajte vi razmišljati kad odete iz svoje crkve, svojim kućama, kako je stanje u vama. Jer ne možemo biti dionici svetkovine duhova ako sa sobom nismo čisti. Ako živimo u nekim unutarnjim izvanrednim stanjima koja priječe da nas Duh Sveti dotakne i učini obraćenim ljudima. Ulažimo u sebe, u svoju nutrinu. Dobro je lijepo izgledati. Svi želimo biti situirani. Vi koji se ovdje bavite turizmom, dobro i zaradite. Ali sve to prolazi. Sve to trenutno. Ali ako smo u sebi siromašni, ako živimo u stanju srdžbe i gnjeva, onda smo mi zapravo nesretni ljudi. Bog nas želi da budemo radosni, da se radost Duha Svetoga u nama dogodi i da naša nutrina bude odraz onoga u što mi vjerujemo, da je Bog naš lijek i liječnik i da nas ispunja Duhom Svetim, da mi u ovom svijetu uprisutnimo živu Kristovu prisutnost. Kada to uspijemo, kada tako živimo, kada ulažemo u svoju nutrinu na duhovan način,
onda smo mi drugčiji ljudi. Ljudi koji nas i drugi prepoznaju, zapravo ljudi koji žive iskreni susret s Bogom.